Dobar dan svima, srdačan pozdrav i dobrodošli na pres konferenciju Zagrebačkog Velesajma povodom najave 32. sajma nautike te 7. po redu Zagrebačkog sajma lova. Pozdravljam i naše goste danas, gospođu Neru Pavić, pomoćnicu pročelnice Gradskog ureda za gospodarstvo, ekološku održivost i strategijsko planiranje. Dobar dan. Gospođu Renatu Sušu, direktoricu Zagrebačkog Velesajma, gospodina Zorana Ušurića, pomoćnika direktorice i voditelja sajma nautike, te gospođu Tamaru Čubretović, voditeljicu Zagrebačkog sajma lova. Za početak, uvodnu riječ ima gospođa Renata Suša. Izvolite. Lijepi pozdrav svima. Iznimno mi je zadovoljstvo najaviti 32. Međunarodni sajam nautike i 7. Zagrebački sajam lova. Nautika je više od sajma, to je središnje mjesto za sve ljubitelje mora, tehnologije i poslovnih prilika. Ovdje se susreću tradicija i inovacija, a izlagači iz hrvatskih svijeta predstavljaju najnovija plovila, vrhunsku opremu i tehnološke novitete. Nautika će se održati od 19. do 23. veljače, a Zagrebački sajam lova od 21. do 23. veljače. Na više od 17.000 četvornih metara u 7 paviljona okupit će se preko 390 izlagača iz 30 zemalja. Nautika kao jedini kontinentalni nautički sajam u Hrvatskoj donosi raznolik program, od luksuznih jahti i glisera do čamaca, kajaka i gumenjaka. Uz više od 200 plovila posjetitelji će moći vidjeti najnovije brodske i vanbrodske motore, opremu za ronjenje i jedrenje te premijerne modele na tržištu. Posebno ističemo čak 22 hrvatske premijere plovila i jednu svjetsku premijeru. Sajam godišnje privuče oko 25.000 posjetitelja, što dosta govori o njegovom značaju. Zahvaljujemo Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture i zahvaljujemo Gradu Zagrebu na pokroviteljstvu i podršci u organizaciji ovog prestižnog događaja. Paralelno s nautikom, od 21. veljače otvara se i Zagrebački sajam lova, nezaobilazno okupljalište za sve zaljubljenike u lov, sportsku i zaštitarsku opremu. Ove godine sajam ima poseban značaj jer obilježavamo 100 godina od osnutka Hrvatskog lovačkog saveza, čime odajemo priznanje stoljetnoj tradiciji i važnosti lovstva u Hrvatskoj. Uz podršku Hrvatskog lovačkog saveza, posjetitelji mogu uživati u lovačkom gastro showu, izložbi lovačkih pasa, prezentaciji sokolarstva i natjecanju u streličarstvu. Pripremaju se i edukativni programi i izložba živih zmija. Više o programu nautike predstavit će vam gospodin Zoran Ušurić, a gospođa Tamara Čubretović će otkriti detalje sajma lova. Pozivam vas da posjetite Zagrebački Velesajam, istražite bogatu ponudu izlagača i doživite vrhunsko sajamsko iskustvo. Hvala vam. Hvala direktorice. Više o sajmu nautike reći će vam pomoćnik direktorice i voditelj nautike, gospodin Zoran Ušurić. Poštovane dame i gospodo, dobar dan vam želim. Dobrodošli na Zagrebački Velesajam u susret još jednom respektabilnom sajmu nautike, već 32. po redu. Brojke su odlične, 6 je punih paviljona, više od 330 izlagača, nautičara, više od 200 plovila, ali to nije sve, jer tu treba istaknuti posebno 22 hrvatske premijere plovila, što je respektabilna brojka, a imamo jednu svjetsku premijeru. Otkud nam dolazi? Pa evo tu nekoliko kilometara dalje na zagrebačkom području je napravljen taj brod, što nije mala stvar, jer u strukturi izlagača jako je puno brodograditelja iz Zagreba i okolice. Tako evo, brodogradnja nije nužno vezana uz Jadran, iako smo mi pomorska zemlja, ali ta tradicija brodogradnje postoji itekako u Zagrebu i okolici. Predstavljaju se gotovo svi oni koji nešto znače u hrvatskoj nautici, znači tu je niz domaćih brodograditelja, tu su uvoznici plovila, ali tu je bogata ponuda nautičke opreme, jer ono što od uvijek karakterizira zagrebačku nautiku, to je njezina sveobuhvatna ponuda. Znači, ljubitelji nautike u paviljonima Zagrebačkog Velesajma čeka sve ono što nautičara može zanimati.
I ono što je vrlo važno naglasiti, tu je ta poslovna crta, jer Zagrebački sajam nautike je najposlovniji hrvatski nautički sajam, bez obzira što izlagači naravno imaju povećane troškove, jer nije isto plovilo izložiti na kopnu, uz sve one prateće troškove ili na moru. Ali mi smo tu, zahvaljujući našim izlagačima koji nam i dalje vjeruju, koji dolaze i čeka nas još jedan zaista reprezentativan događaj. Naravno, nije sve u onom izložbenom dijelu, tu su i stručni skupovi koji će se baviti sigurnosti plovidbe na Jadranu. Zatim će jedan panel pokušati odgovoriti na pitanje je li Hrvatska još uvijek jedna od najatraktivnijih charter destinacija. Ja mislim da se odgovor zna, ali prepustimo to onima koji će razraditi tu temu na panelu. Zatim jedan stručni skup bavit će se osiguranjem plovila. I konačno ove godine imamo jedan lijepi događaj kad završi radno vrijeme u petak u 19 sati, kad se polako paviljoni zatvore, počinje jedna druga priča u našem zimskom vrtu u Kongresnom centru. Vidimo se i tamo. Za 2 dana počinje jedan od najvećih sajmova Velesajma nautika. Grad Zagreb ujedno je i pokrovitelj nautike. Molim gospođu Neru Pavić da vam se kratko obrati. Hvala lijepo. Evo, ja vam se svima obraćam u ime grada Zagreba. Ispred grada Zagreba želim čestitati Zagrebačkom velesajmu na još jednom ovakvom sajmu, odnosno sajmovima. Važno je imati proizvod, uslugu, ali važno je imati mjesto gdje ćemo to predstaviti, tako da svim izlagačima na ovom sajmu želim da bude plodonosan, da nađu svoje kupce, uspostave brojna za sebe partnerstva i ja se nadam da će svi, ne samo građani, nego gosti i posjetitelji grada Zagreba posjetiti ovaj sajam, jer on je u gospodarskom i turističkom smislu jako važan za naš razvoj. Evo, hvala vam i sretno. Još jedanput samo podsjetnik, u srijedu u 11 sati otvara se sajam nautike, a u petak u 11 sati sajam lova. Svi ste naravno dobrodošli. Hvala vam lijepo.